Odmah na početku današnje prezentacije moram istaknuti kako je rad Ministarstva obrane i Hrvatske vojske značajno definiran dodijeljenim financijskim sredstvima. Zahvaljujući politici ove vlade, proračun Ministarstva obrane nastavio je s rastom i u 2020. godini i to za oko 260 milijuna kuna. Odnosno, u mandatu ove vlade proračun Ministarstva obrane rastao je ukupno oko 1.300 milijuna kuna. Porast proračuna odrazio se i na povećanje financijskih sredstava prilikom postupaka javne nabave u ovoj godini. Tako, ovogodišnji plan nabave sadrži preko 1000 postupaka nabave i vrijednosti je oko 2 milijarde i 200 milijuna kuna. Ovo su velika financijska sredstva i zato je vrlo važno voditi računa o zakonitosti, odgovornosti i transparentnosti svih postupaka. To u Ministarstvu obrane upravo i čini. Od samog početka mandata inzistiram na racionalnom trošenju javnih sredstava kao i na ekonomičnim i učinkovitim postupcima. Svojim radom osigurali smo transparentnost svih postupaka nabave. O tome svjedoči činjenica kako smo tijekom 2019. godine imali žalbe na samo 3 postupka nabave. Cilj je da svim gospodarskim subjektima osiguramo jednake uvjete za sudjelovanje i natjecanje. Samo uz jaku konkurenciju i široko tržište možemo osigurati kvalitetnije proizvode i usluge na zadovoljstvo svih pripadnika Hrvatske vojske. Ovom prilikom pozivam sve zainteresirane gospodarske subjekte da se uključe u procese javne nabave Ministarstva obrane. Zadovoljstvo mi je ovom prigodom najaviti i potpisivanje ugovora s gospodarskim subjektima 17. veljače ovdje u Ministarstvu obrane. Ti ugovori predstavljaju značajan doprinos hrvatskoj obrambenoj industriji koja zapošljava preko 5000 ljudi. Praksom potpisivanja ugovora početkom godine domaćoj industriji pružamo sigurnost i pomažemo planiranju godišnje proizvodnje. Ta praksa je već započela u mandatu prošle SDP-ove vlade i evo već 4. godinu nastavlja se i mandatu ove HDZ-ove vlade. Pored toga, pružamo i sve potrebne reference za plasman na strana tržišta. Posebno ističemo i hvalimo se kako je hrvatski vojnik u potpunosti opremljen i naoružan proizvodima hrvatske obrambene industrije. Ne samo zato što je riječ o hrvatskim proizvodima, nego zato što je riječ o stvarno kvalitetnim proizvodima. Potpisat ćemo ugovore u vrijednosti oko 450 milijuna kuna, što je za oko 140 milijuna kuna više u odnosu na prošlu godinu. Time Ministarstvo obrane nastavlja doprinositi razvoju hrvatskih tvrtki i promociju proizvoda hrvatske obrambene industrije, što je naša zadaća. Nadalje, smatram kako smo u mandatu ove vlade napravili veliki iskorak i u smanjenju klasificiranih nabava. Poznato vam je kako su u ranijim razdobljima predmeti vojne nabave označeni stupnjem tajnosti iznosili do nekoliko desetaka posto u odnosu na cjelokupan plan nabave. Zato mi je zadovoljstvo istaknuti što smo nastavili praksu uvedenu na početku mandata i već 4 godine nemamo niti jedan klasificirani postupak javne nabave. Mislim da i ova praksa je uvedena na vlade SDP-a koji su krenuli sa tim procesom, a mi smo nastavili s tim procesom i evo već 4 godine nemamo niti jedan postupak klasificiran. Također, htio bi se ovom prigodom zahvaliti svim članovima Odbora za obranu na čelu s predsjednikom gospodinom Dragovanom na izvrsnoj suradnji sa cijelim odborom u prošloj godini.
Kao što znate, parlamentarni odbor za obranu daje mišljenje o nabavki za vrijednosti veće od 5 milijuna eura prije samog pokretanja postupaka nabave. Tako je prošle godine odbor dao jednoglasno pozitivno mišljenje na opremanje Hrvatske vojske novim helikopterima Black Hawk, odnosno Crni Jastreb. Ja vam se još jednom zahvaljujem na tom jednoglasnom mišljenju. Kao što znate, riječ je o 4 potpuno nova helikoptera koji dolaze u Hrvatsku 2022. godine. Vidite, svi ovi složeniji projekti su projekti nekoliko hrvatskih vlada. I mislim da je to jako bitno isto istaknuti. Ti moćni helikopteri koristit će se za vojne i civilne svrhe. Time osiguravamo nove sposobnosti važne za dalji razvoj, modernizaciju Hrvatske vojske i za izgradnju sustava domovinske sigurnosti. Također nismo odustali od nabave višenamjenskog borbenog aviona. Ovaj projekat vodi međuresorno povjerenstvo na razini Vlade Republike Hrvatske. U svibnju ćemo dobiti konkretne ponude, a odluku o odabiru očekujemo do kraja ove godine. Od ostalih značajnih projekata opremanja i modernizacije u ovoj godini posebno bi naglasio nastavak izgradnje obalnog ophodnog broda za potrebe obalne straže. Prototip koji je isporučen Hrvatskoj ratnoj mornarici tehničkom opremljenošću i plovnim karakteristikama značajno je unaprijedio sposobnosti obalne straže Republike Hrvatske. Krenuli smo s procesom opremanja Hrvatske vojske borbenim oklopnim vozilom pješaštva Bradley. Taj projekat bit će dodatan poticaj hrvatskim tvrtkama da se nametnu kvalitetom i znanjem na svjetskom tržištu. Modernizaciju tih oklopnih vozila očekujemo u Đuri Đakoviću. Također, kao i do sada, nastavljamo dalje raditi na poboljšanju uvjeta života i rada naših vojnika u vojarnama. U ove 4 godine mandata značajno smo poboljšali uvjete u našim vojarnama. Obnovili smo restorane, spavaonice, sanitarne čvorove, a izrađujemo nove smještajne kapacitete i športske objekte. Posebno sam ponosan što ćemo ove godine završiti izgradnju smještajnih kapaciteta u vojarni 204. brigade u Vukovaru. Time stvaramo uvjete za razmještaj cijele inženjerijske vojne iz Vinkovaca u grad Heroj Vukovar. To će biti završetak projekta povratka Hrvatske vojske u Vukovar. U potpori transformacije Hrvatskog vojnog učilišta u sveučilište obrane i sigurnosti dr. Franjo Tuđman pokrećemo višegodišnje građevinske projekte na Hrvatskom vojnom učilištu. Pokrenuli smo izgradnju kongresnog centra i spomen parka, a do lipnja očekujemo dovršetak izgradnje smještajnog objekta koji će nositi ime po gradu Heroju Vukovaru. Vidjeli ste tu građevinu od 15 katova na području Crnomerca. Jačanje Hrvatske vojske naša je trajna misija i ta misija nema alternativu. Hvala Bogu.